Proljetni mrazevi predstavljaju veliku prijetnju za voćke, naročito kada su već u fazi cvjetanja. Temperature ispod nule mogu uništiti cvjetove, smanjiti oplodnju i značajno smanjiti prinos voća. Osim fizičkih metoda zaštite poput dimljenja, orošavanja ili prekrivanja agrotekstilom, o kojima smo već govorili, prirodni biostimulatori mogu igrati ključnu ulogu u povećanju otpornosti voćaka na hladnoću i ubrzavanju oporavka nakon mraza. Neke biljne substance i prirodni ekstrakti imaju sposobnost jačanja otpornosti biljaka na stresne uslove, uključujući i niske temperature. Ove substance mogu pomoći voćkama na dva načina – priprema biljke prije mraza i brži oporavak nakon hladnog udara. Naše breskve, šljive i bademi su već procvetali i poduzeli smo sve korake kako bi ih sačuvali. Jedan vrlo kvalitetan prirodni pripravak koji će olakšati biljkama da prebrode stresne situacije i oporave se nakon njih, često spominjemo i nada sve koristan. Možete ga pripremiti i čuvati godinu dana, koristiti za prihranu presadnica te svih ostalih biljaka, a koristan je i kod njihovog raznožavanja. Prvi je naravno ekstrakt vrbe. On sadrži salicilnu kiselinu koja djeluje kao prirodni signalni molekul za aktivaciju obrambenih mehanizama bidaka. Ovaj spoj može povećati toleranciju na niske temperature tako što poboljšava prohodnost sokova kroz tkiva i smanjuje formiranje ledenih kristala unutar ćelija. Priprema se tako da prvo sakupimo mlade grančice vrbe, potrebno je oko 500 grama. Isjećemo ih na manje komade i stavimo u 5 litara vode. Ostavite to da stoji 24 sata na sobnoj temperaturi. Nakon toga procijedite tekućinu i koristite za prskanje voćaka. Prskanje voćaka ekstraktom vrbe 24 sata prije najavljenog mraza može povećati otpornost cvjetova i mladih plodova. Druga je aloe vera koja sadrži polisaharide koji djeluju kao zaštitni sloj na površini biljke, smanjujući gubitak vode i ublažavajući stres izazvan hodnoćom. Također poboljšava i regeneraciju biljnih ćelija. Priprema se na način da se iz jednog velikog lista aloe vere izvadi gel pomješa se sa jednom litrom mlake vode. Dobro se izmješa i ostavi da stoji dva sata prije korištenja. Nakon toga potrebno je da se razredi sa 9 litara vode. Tako pripremljeni rastvor od aloe vere i vode u omjeru 1 na prema 10 koristi se za prskanje cvjetova i grana prije i nakon mraza. Treća je neizostavna kamilica. Ona je inače poznata po svojim antiseptičkim svojstvima, ali ima i sposobnost smanjenja stresa kod bidaka. Nakon mraza čaj od kamilice može pomoći u smirivanju biljnih tkiva i smanjenju šoka. U jednu litru vruće vode dodajte tri kašike suhe kamilice. Ostavite da stoji 30 minuta te procijedite. Otopinu razrijedite sa još 9 litara vode. Koristi se tako što se lagano prska čajem od kamilice odmah nakon mraza. To može pomoći u stabilizaciji biljke i ubrzati njeno poravak. Četvrti prirodni biostimulator je otopina kvasca. Kvasac sadrži vitamine B kompleksa, minerale i enzime koji poboljšavaju fiziološke funkcije biljke. Otopina kvasca može poboljšati oporavak biljaka nakon mraza, tako što pospješuje regeneraciju ćelija. Priprema se na način da se u 5 litara tople vode doda jedna kocka svježeg kvasa i jedna kašika šećera. To treba da stoji 2 do 3 sata na toplom mjestu. Nakon toga otopina se jednostavno koristi za zalijevanje korijena ili prskanje po listu nakon mraza. A kako i kada je najbolje primijeniti ovakve prirodne biostimulatore? Najbolje vrijeme zavisi od vremenske prognoze i trenutnog stanja biljaka. Prvo, dan prije mraza, prskanje ekstraktom vrbe ili aloe vere kako bi biljka aktivirala obrambene mehanizme. Drugo je neposredno prije mraza, po mogućnosti zaštititi voćke agrotekstilom ili dimljenjem. A treća je odmah nakon mraza, tada primijenite čaj od kamilice, otopinu kvasa ili aminokiseline kako bi se biljka brže oporavila. Osim ovih prirodnih preparata, postoje i specijalizirani biostimulatori na bazi algi, aminokiselina, mikroorganizama i organskih spojeva koji su formulirani upravo za povećanje otpornosti biljaka na ovakve stresne uslove. Ovi preparati se mogu kupiti u poljoprivrednim apotekama ili vrtnim centrima i često se preporučuju za profesionalne voćnjake gdje je potrebno osigurati visoku otpornost biljaka na mraz i druge nepovoljne uslove kombinacija prirodnih i komercijalnih biostimulatora može značajno povećati šanse da vočke prebrode proljetne mrazeve bez većih gubitaka omogućavajući stabilniji prinos i zdraviji razvoj biljaka ovo je vrlo važan korak u zaštiti voćaka. Dajte im potrebna hranjiva i odradite zaštitu na način koji smo vam preporučili u prethodnom videu.